Luka Tomac, predsjednik Zelene akcije. Mi smo danas na Markov trg ispred vlade donijeli ovu maketu kanadera sa porukama građanki i građana kako bi ukazali i simbolizirali kanader kao borbu protiv klimatskih promjena, ali isto tako kako bi i slikovito prikazali stanje u kojem je Republika Hrvatska spremna odgovoriti na ovaj veliki problem. Mi smo imali jednu akciju potpisivanja apela koje su potpisale stotine građanki i građana kako bi tražili od vlade Republike Hrvatske ulaganje u otpornost na klimatske promjene. Dakle, puno se govori o dekarbonizaciji, puno se govori o smanjenju emisija, puno se govori o tome kako treba izgledati naša energetika, kako treba izgledati naša poljoprivreda, kako treba izgledati naš promet u smislu smanjenja emisija. Malo se govori o tome kako smo mi kao društvo spremni na postojeće očekivane klimatske promjene. Mi smo ovom akcijom i ovom kratkom kampanjom htjeli ovu temu otvoriti. Strateški okvir u Republici Hrvatskoj po tom pitanju izgleda, pa rekao bih, dosta zapušteno. Strategija prilagodbe na klimatske promjene usvojena je 2017. godine. Akcijski plan koji je trebao pratiti strategiju i definirati sve one detalje tko, što, kako, kada, od kuda će doći financije, ko će preuzeti odgovornost, već 3 godine nije donesen. Ja ću podsjetiti da je to 5-godišnji akcijski plan kojim su već prošle 3 godine, a on još nije ni donesen. Kako ćemo organizirati naknadu štete u poljoprivredi od katastrofa kao one koje su pogodile Hrvatsko Zagorje gdje smo imali tuče do koljena? Kako ćemo renovirati kuće i krovove u Čazmi nakon velikog nevremena kada još uvijek više od 30 obitelji tamo ne živi u svojim domovima? Kako ćemo odgovoriti na sve učestalije i snažnije požare na našoj obali kad imamo flotu kanadera ovakvu kakvu imamo, pa smo mi zato ovdje i simbolizirali borbu protiv klimatskih promjena ovim kanaderom? U akcijskom planu se trebaju naći svi ti odgovori, svi ti detalji koji idu i do kako bih rekao, do najtanjih detalja i procesa ulaganja u edukaciju naših poljoprivrednika, maslinara, voćara, da se pripreme na očekivane klimatske promjene u Republici Hrvatskoj.